prijatelja, brata i suborca Luke. Prijatelju, rastajemo se. Ti nastavljaš baštiniti nebesko kraljevstvo, a mi blagodati prilijepe nam domovine Hrvatske. Domovine kojom smo skupa rame uz rame izložili svoje živote i uz pomoć dragog Boga donijeli slobodu našem hrvatskom narodu. Pamtit ćemo te kao čovjeka punog života i nesalomljivog duha. Zemaljsko sunce isijava svjetlost i toplinu, a ti, dragi Luka, zračio si toplinom, skromnošću, dobrotom i svim ljudskim vrlinama što ti je podario dragi Bog. Svaki čovjek je jedinstven na svoj način, a ti si zaista kao munja koja bljesne i u trenu ostavi svoj svjetlosni trag na sve oko sebe. U ime 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban izražavamo iskrenu sućut obitelji, rodbini, prijateljima i znancima. Dragi Luka, neka ti je laka hrvatska gruda koju si neizmjerno volio. Počivaj u miru Božjem. Bog i Hrvati za dom! Spremni!